Domagoj Bukvić sa nama prvi puta od početka utakmice u svom Osijeku i moram te pohvaliti, zaista si bio vrlo, vrlo dobar, vrlo agilan i aktivan, ali ništa od pobjede. To je ono što moramo istaknuti, ta serija sada već toliko dugo, nažalost, traje da smo frustrirani. Da, nažalost, nema pobjede, to je nas najviše muči. Dosta dugo već ne pobjeđujemo, ali nadam se od sljedeće utakmice da ćemo popraviti taj niz i da ćemo više početi pobjeđivati napokon. Ajmo malo analizirati ono što se događalo na terenu. Imali ste zaista dosta šansi i propušteni 11-terac. Više zapravo kada je sudac pokaže na bijelu točku, doduše nakon intervencije iz VAR sobe, mi se praktički niti ne veselimo jer znamo koliki je put do gola udarcem s bijele točke kada je naša momčad u pitanju. Pa naravno, imali smo jako puno šansi u ovu utakmicu i to mogu reći 100%-nih šansi, imali smo taj kazneni udarac. Nažalost, nismo ga zabili sad, ali nadam se da će se sljedeću utakmicu sve vratiti, jer stvarno smo odigrali odličnu utakmicu i zaslužili smo pobijediti nadam. Slažem se, po prilikama, po ritmu kojega ste imali, doduše i Lokomotiva je imala svoje šanse, moram i to reći, imali su vodstvo 2-1, činilo se da ćemo ostati bez tog jednog boda, ali evo, uporni Mjerez, drago nam je i zbog njega da je dvostruki strelac danas, posebno jer je bilo jako upitno hoće li uopće igrati. Naravno, Lokomotiva odlična ekipa, odlična utakmica, imali su svoje šanse, vodili su, ali na kraju izvukli smo taj jedan bod i ne znam, eto, sljedeću utakmicu će biti bolje, sigurno. Evo, još jednom ću tebe pohvaliti kao i na samom početku. Drago nam je da dečko iz škole nogometa bijeloplavih, mladi reprezentativac, je budućnost NK Osijeka, danas i to i potvrdio. Hvala, hvala, zahvaljujem se svima i dobra utakmica. Boro, dva postignuta gola, nismo to imali sad neko vrijeme i bili smo uvjerenja, ako zabijemo dva put da će to biti sigurna. Tri boda, međutim, svakome po bod. Nikako da se dogodi ta pobjeda koju iščekujemo kao žedan u pustinji. Mi smo danas pobjedili. Uistinu, mi smo danas pobjedili. Znači, ponosan sam na igrača kako su utakmicu odigrali. Energija i koncentracija, bez obzira na dva gola koja smo dobili. Znači, energija i koncentracija su razlog da smo mi danas bili puno bolja momčad, kvalitetnija momčad. Zabili smo dva gola, iskreirali, imali još neke situacije. Nažalost, nismo zabili. Nažalost, i iz penala ponovo nismo zabili. Ali jeste vidjeli Bukvića? Jeste vidjeli Bukvića kako igra? Znači, između ostaloga, ponos je zbog njega, ali ponosan sam stvarno na sve igrače kako na koji način su igrali. I ovo je ono o čemu ja pričam kad kažem da se imam zašto uhvatiti. To su ovi igrači, to je ova grupa. Ali ima i neki koji nisu za ovu grupu. I oni neće ostati u ovoj grupi. To ćete vrlo brzo saznati. Iz tih silnih prilika, pa i kaznenog udarca koji nam postaje noćna mora, sada već mijenjaju se izvođači kao na tekućoj vrpci, ali nema gola, jednostavno zna se ući, velika nervoza momčad je nastavila dalje. Vidjeli smo to, željna pobjede, ali naprosto ne možemo prelomiti trenutak. Nismo pobjedili, ali po meni je trenutak prelomljen. Mi smo vodili 1-0, 1-1, imali smo penal, fulali smo, gubili smo 2-1, treba se vratiti Mario nakon toga. A to je se ova grupa igrača vratila. I zato još ću jednom ponoviti. Znači, ponosan sam na njih, kako na koji način su odigrali utakmicu i uvjeren sam da su oni u stanju to ponavljati da hoće. Možemo li reći, ako će Osijek takve utakmice uz takav angažman, uz dovoljan broj prilika ponavljati, da ipak tu završnicu sezone možemo odraditi na način da svi skupa budemo zadovoljni? Igrači, stručni stožer, dakako i navijači. Ja vjerujem da hoćemo, da će na kraju ispast sve dobro, da ćemo usresti naše navijače i sve naš skupa. Uvjeren sam, vjerujem u ovu grupu, to stalno potenciram jer stvarno treniram i svaki dan, mjesec, pol dana sam ovdje, dobro sam i upoznao. Mogu oni izvući sezonu, uvjeren sam da hoće.